slušati, gdje znači čitati ovaj tekst, ali Jeremija, poglavlje 18, stihovi 1 do 6, i molim vas ustanete kad ste našli svoje mjesto u Bibliji. I naravno mi ćemo čitati neki stihovi iz Novi Zavjetu, to znači ako nemaš Stari Zavjet s tobom, ne se boje, ja ću dati neki tekst za vas isto. Ali Jeremija 18, 1 do 6, i Vesna, ako ti možeš pročitati to, molim. Riječ koja Jeremije dođe od Gospoda govoreći, ustani i siđi u kuću Lončarevu i ondje ću ti objaviti riječi svoje. Siđu dakle u kuću Lončarevu i gle, on bijaše obavljao posao na lončarskom kolu, ali bi se posuda što bi ona činio od gline pokvarila u ruci Lončarevo, stoga bi on od nje znova načinio drugu posudu, kako je Lončarevim očima bilo pravo da učini. Tada mi dođe riječ Gospodnja govoreći, ne mogu li ja s vama činiti kao ovaj Lončar, dome Izraelo, riječ je Gospodnja. Gle kako je glina u ruci Lončarevoj, tako ste vi u mojoj ruci, dome Izraelo. Amen, pomolimo se. Nebeski Oče, hvala ti za ove dani, hvala ti Gospodine za tvoju ljubav, hvala ti Gospodine za tvoji dragi ljudi koji su ovdje danas i hvala ti za naših spasitela i molim te Gospodine, čini nešto u srcima naše danas. Molim te Gospodine, budi s nama, govori s nama i hvala ti Gospodine za Bibliju. Molim te pomogni meni da mogu propovijedati na hrvatskom jeziku ovo jutro. Molim te Gospodine, budi za tvoju riječ, blagosloviš sve što smo čitali već i molim te Gospodine, govoriš direktno u srcima svojih ljudi. Sve molim se u Isusovo ime. Amen. Molim vas, jednite. Naš tekst ovo jutro dolazi iz stih 6. Bog govori Izraelu i kaže, ne mogu li ja s vama činiti kao ovaj Lončar, dome Izraelov? Riječ je Gospodnja. Gle, kako je glina u ruci Lončarevoj, tako ste vi u mojoj ruci, domi Izraelova. I danas naša tema bude ovako, glina u Lončarevoj ruci. Glina u Lončarevoj, ruci. Ja znam malo teško, ja sam vježbao taj riječ danas, ali još uvijek malo me muči. Ali želim vam reći, u našem tekstu Bog govori narodu Izraela. To mi vidimo vrlo jasno u kontekstu. Oni žive protiv Boga i protivno njegovom zakonu. To Agata i ja smo spominali to malo danas, da Bog hoće da mi živimo po njegovom zakonu. Zbog toga on je nam dao Bibliju, ne samo da ima puno reči na papiri, nego on hoće da mi živimo onako kako on hoće. To ne znači da trebamo to živjeti za spasenje. Jedino kad mi prihvatimo Isusa Krista, čovjek je spašen. Poslije spasenja Bog hoće da mi živimo po zakonu njegovu. Zašto? Zato što Bog nam želi blagosloviti. Ali Bog neće blagosloviti ljudi koji živi protiv njegov zakonu. Izraeli su bili spašeni, neki od njih, ali nažalost oni su odlučili živjeti protiv zakonu Gospodnju. I sad Bog govori njima zato što oni žive protiv Boga i protivno njegovom zakonu. Kroz knjigu o Jeremiji Bog kori Izrael zbog greha. To mi vidimo. Kad čita cijeli knjigu Jeremija i Bog non stop govori zašto si čini ovo, zašto čini ovo, zašto to. Ja sam vrlo jasno rekao čini ovo i onda ti si čini ovo. I kroz cijeli knjigu mi to vidimo kako Bog kori Izrael zbog greha. Božja želja je da se pokaju i da se vrati k njemu. Bog nikada hoće ukoriti čovjeka. Bog ne želi kazniti čovjeka. Bog ne želi disciplinirati čovjeka. Bog hoće blagosloviti. To je volja Božja danas. On želi blagosloviti moj život. On želi blagosloviti tvoj život. Ali problem kad mi živimo protiv što on govori i onda on će nas koriti. Zašto? Zato što on želi da mi vratimo k njemu. On želi da mi vratimo Bogu. To je Božja želja za nas. Međutim, povijest i Biblija kažu
nam da se oni nisu pokajali, te i je Bog osudio. To mi vidimo, nažalost, kroz cijeli povijest u vezi Izraelu, da Bog je osudio njih. U ovom dijelu pismu koji smo čitali danas, Bog pokušava pridobiti Izrael da vidi neke važne istine. Vidiš, Bog nije tako zločest da on ne želi da ljudi se pokaje. Razumiješ? Danas ljudi misle, gdje je Bog? Bog govori svugdje. Problem, ljudi ne čuje, ljudi ne sluša. Razumiješ? To je problem. Može čuti Boga ako čovjek želi čuti Boga. On govori kroz puno drugačijih situacija i tako dalje. Bog želi da Izrael vide da je on Bog i da su oni stvorenja. To je broj jedan, mi moramo to shvatiti. Bog je stvoritelj, mi smo stvorenje. Dobro? Bog koristi i ilustraciju lončara koje pravi neki posudu. Mi vidimo u ovom tekstu, neki lončar pravi neki posudu. Ova posuda je bila pokvarena. Razumije, ja sam malo radi sa glina, ali ne ide meni. Ja nisam baš stručni za te stvari i nemam baš talent za to. Ova posuda je bila pokvarena tako da je lončar morao napraviti drugu posudu. To vidiš u ovom tekstu. Kaže, to nije dobro, onda lončar napravi neki drugi posuda od glina. Lončar je mogao učiniti što je tio sa svojim glinom. Razumijete? Lončar ima glina i on može napraviti što on hoće. On ne pita glina, što ti hoćeš da ja napravim? Nikada lončar napravi to, nego lončar je lončar, glina je glina i lončar radi, napravi što hoće. Razumiješ? Ok? Sad, kako to danas može nam pomoći? To je pitanje. Kako ove priče može pomoći nas danas? Zato što sve u Bibliji je za nas danas. Razumiješ? Nije sve u Bibliji je zapisana za nas, ali sve je za naš korist. Razumiješ? Možemo naći neki dobro od svake priče u Bibliji koje će pomoći nas u životu. Mi, kao Boži ljudi, trebamo shvatiti da je Bog lončar, a mi glina. Razumiješ? Bog je lončar, a mi glina. Bog nas oblikuje u lik koje se njemu sviđa. Razumiješ? Ne što sviđa tebi, ne što sviđa meni, nego što sviđa Bogu. Razumiješ? To je problem. Danas ljudi misle, zašto Bog radi tak? Ti nisi lončar, ti nisi Bog. On je lončar, on je Bog i on može napraviti što hoće. I to je korak jedan. I kad mi to razumijemo i mi se predamo sebi Bogu, onda Bog će blagosloviti nas. Problem da glina uvijek, kao mi smo glina, uvijek buni, dobro sam rekao rebel, protiv Boga. Razumiješ? I to je problem. Ako mi samo dođi na taj točkica u vremena ili taj mjesto u našem životu i mi kažemo, Bog, ti si lončar, ja sam glina, ti radiš što ti misliš najbolje, ti radiš što sviđa tebi, ne meni. Kad mi to dođemo na taj mjesto u životu, živo bude bolje, živo bude lakše. Problem da mi želimo buntovali protiv Boga previše i onda zbog toga Bog nonstop mora nas kori, nonstop mora napravi pogvaranje posuda, onda opet mora malo da pritisak malo da napravi dobro posudu. Razumiješ? To je problem. I lončar na nebu neprestano nas oblikuje i prerađuje u posudu koja može biti korištena za njegovu službu. To je njegov cilj. Razumiješ? Dobro? Ok, danas za našu poruku želim vam propovijedati na temu glina u lončarovoj ruci. Postoje tri stvari koje danas trebamo shvatiti u vezi ove teme glina u lončarovoj ruci. Samo želim dati tri stvari. Mislim da ja ću savršiti ovaj propovijed u samo jedan nedelju danas. Vidjet ćemo, ali mislim da mogu. Broj jedan. Mi trebamo shvatiti da Bog može činiti što želi sa svojim glinom. To je broj jedan.
moramo shvatiti da Bog može činiti što želi sa svojom glinom. To je ti i ja moramo to shvatiti. Pogledajte stih 4 našem tekstu. Vi ste malo vruće, sve vruće ili dobro je za vas? Meni tople tu, ali ne znam za vas. Dobro? Djede može smanjiti ako nisi već, ili baka može, ok, super, hvala. Ja ne znam tamo, ovdje ja kao pečem sad, ja, možda sedim. Ok, sad, stih 4. Ali bi se posuda što bi je on načinio od gline pokvarile i ruci lončarevoj, stoga bi on od nje iznova načinio drugu posudu, kako je u lončarevima očima bilo pravo da učini. Ne pravo za glina, nego što lončar misli da je pravo, razumiješ? To znači, mi trebamo shvatiti da Bog može činiti što želi sa svojim glinom. Ja sam već rekao, ali još jedan put želim potvrđati, on je lončar, a mi glina. Moramo to shvatiti. On je lončar, ja sam glina. Ti si glina, razumiješ? Sad pogledati stih 6. Biblija kaže, ne mogu li ja s vama činiti kao ova lončar, dome Izraelov, riječ je Gospodnja, glej, kako je glina u ruci lončarevoj, tako ste vi u mojoj ruci, dome Izraelova. Bog koristi ovu ilustraciju, razumiješ? On govori Izraelu, ali dobro za nas dana da mi to shvatimo. Bog kaže njima, glej, ako glina u ruci lončarevoj, ti si kao glina, ja sam lončar i vi ste u moje ruci. Razumiješ? Vi ste glina. I to mi trebamo shvatiti danas. Da on je lončar, mi smo glina. Pogledajte, molim vas, u Starom Zavjetu, drži svoje mjesto tamo Jeremija, ali pogledajte Izaja, knjiga prije Jeremija, Izaja 45, to je strana 588, 588, poglavlje 45, stih 9. I Vesna, kad nađeš, molim te, to je strana 588, poglavlje 45, stih 9. Ja onomu koji se prebire s tvorcem svojim, posuda među zemljanim posudama, kaže li glina lončaru svojemu, što radiš ili dijelo tvoje, on nema ruku. Amen. Vidiš što? Kaže, je li glina kaže lončara, što radiš? Zašto ti radiš tako? Ne, ne kaži to. Zato što lončar radi što hoće. Razumiješ? To je točno. I Bog kaže, mi smo glina, on je lončar, on radi što hoće i mi nemamo pravo da kaži zašto to radiš. Razumiješ? Kad mi to shvatimo, onda bude bolje. Ja znam, teško. Nije lako da to shvatiti. Mi smo ljudi i mi želimo znati što Bog radi, zašto radi i zašto čini ovo ili ovo. Ali ponekad, ne ponekad, uvijek trebamo doći na taj mjesto u životu gdje mi kažemo, ja sam glina, on je lončar, ne što ja hoću, nego što on hoće. Sjećaš i Isusa u vrtu, kad on je bio Getsemanska vrtu, sjećaš to? I on se molio, Bože, oče, uzmi ove čašu, ali ne moje volju, nego ne budi tvoje volju. On je rekao, ja sam glina, ti si lončar, ne što ja hoću, nego što ti hoćeš. Amen. Razumiješ? I danas, mi kršćani, moramo doći na taj mjesto u životu gdje mi kažemo, ne što ja hoću, nego što ti hoćeš. Ja sjećam kad Bog me uzio tu, kad sam došao tu u Hrvatskoj, ponekad sam mislio, zašto Bog? Ne, ali onda sam morao razumjeti, ne što ja hoću, nego što on hoće. Razumiješ? I svi ovdje moramo doći na to mjesto u životu gdje ti razumiješ, Bog je Bog, on je dobar i ti kažeš ne što ja hoću, nego što ti hoćeš. I onda život bude bolje. Problem, znate kad život je frustriran? Kad mi uvijek kažemo zašto ovo, zašto ovo, zašto ovo, zašto tako teško meni, zašto ovo, možda samo trebaš reći, Bog, ja ne razumijem sve, ti si lončar, ja sam glina, ja ne razumijem. Ali ne što ja hoću, nego što ti hoćeš. I kad mi dođemo na taj mjesto, život sigurno bude lakše. Pogledati u Novom Zavjetu sad. Amen. Efežanima 2, stih 10. Efežanima 2, 10.
Sam malo, ja ću dati. To je strana 228. Strana 228, Efežanima. Može 8, 9 i 10. To je strana 228, poglavlje 2, 8 do 9 i 10, 8 do 10. Vesna, molim te. Jer milošću ste spašeni po vjeri i to nije od vas, to je Boži dar. Ne po djelima da se netko ne bi hvalisao. Jer njegovo smo vješto djelo, stvoreni u Kristu Isusu za dobra djela, koja je Bog unaprijed pripremio da u njima hodimo. Amen. Vidiš, Bog priprema nešto. On hoće, mi jesmo spašeni po milosti, po vjeri. Hvala Bogu za to. Ali sada imamo spasenje, Bog hoće da imamo dobro djela. Razumiješ? On hoće da mi živimo za njega. On je napravio, Biblija kaže, jer njegov smo vješto djelo stvoreni u Kristu Isusu. To je Božja volja. On ima plan za naš život. Sve da mi budemo svjetlo u tami i da drugi ljudi može biti spašeni. Ali on malo obliku nas kao lončar. Zašto? Da ja mogu imati više dobro djela, da ja mogu biti poput Krista. I kad ja imam nešto u životu koje nije dobro, znaš što on radi? On gleda i kaže to nije dobro i malo oblikuje malo. I ponekad to je, nije lijepo meni. Uvijek dobro za meni, ali uvijek ne osjeća dobro kad to se dogodi. Kad recimo Bog mora malo pritisak napravi da oblikuje meni na taj sliku. Ali uvijek dobro za meni. On je lončar, a mi glina. To je broj jedan, moramo razumjeti danas. I kad ti dođeš na to mjesto u životu, život bude puno lakše. Samo vjeruj Bog da On je dobar, da On ima kontrolu tvoj život. On je lončar, ti si glina. I kaži Bog, ne što ja hoću, nego što ti hoćeš. Nije uvijek dobro, sećaš Joba u Bibliji. Taj čovjek, sve što on je mučio. Sećaš? Ali na kraju Bog je to blagoslovio, Bog je imao plan za njega. To znači, on je lončar, a mi glina. Isto tako želim te reći, on je gospodar, a mi sluge. A mi sluge. On je gospodar, a mi sluge. Danas ljudi ne žele imati gospodar. Svi žele biti svoji bogovi. Čovjek, jučer sam razgovarao sa neki čovjeka tamo u samištu, opet govori, kao da mi smo bogovi. Bog je nešto koje čovjek nas stvorio. Ne, nije. Bog je Bog. On je gospodar. Mi smo sluge, mi sluge. Razumiješ? I kad mi to razumimo da On je gospodar, On je lončar i mi samo se predamo njemu, onda život bude malo lakše i bolje. Ali teško. Teško da dođi na to mjesto. Zato što mi smo ljudi. Ovako, recimo ti vozi, ja ne znam za vas, vi muškarci koji ima vozački, ja vozim auto, ja uvijek želim voziti. Teško meni sjedi u auti kad neki drugi vozi. Zašto? Zato što ja ne imam kontrolu. Ako mi imamo neki nesreću, ja želim zato što zbog meni, ne zbog čovjek drugi koji vozi u auti. I uvijek tako, možda vi ste drugačiji, ne znam, ali vi, ja sam uvijek želim voziti. Znaš, i teško dati kontrolu drugi, da ostavi svoj život u ruci drugima. Razumiješ? Ali znaš kao Bog hoće? Tvoj život je kao auto. Mi želimo voziti svoj auto. Onako kako mi želimo. Ali Bog kaže, idete na stranu i dopustite da ja vozim. To je malo teško. Zato što mi ne imamo kontrolu. Razumiješ? Mi hoću kontrolu. Ja želim, ako moj život ide loše, želim biti zbog meni. Ali to je krivo. Trebamo razumjeti da Bog hoće voziti svoj život, ti makneš na stranu, dozvoli da Bog bude gospodar tvoj život. Ja nisam rekao to je lako, ali to je pravo. To je ono što Bog hoće. I kad mi to činimo, ja mogu reći, Bog boje vozač nego ti. Amen. Bog boje voziti nego ti. Razumiješ? Ja moram priznati nešto. Ja uvijek moram voziti sa Samom.
Znaš, i teško meni u početku, zato što vozi, on uvijek vozi kad idemo u Zagreb i nešto tako, ne? I, ali dobro vozač, može, stvarno, dobro je vozač. I u početku je bio teško zato što ja nisam imao kontrolu. Ali sad ja kužim da on je dobro vozi i sad lakše meni da činim nešto, ne moram pogledati, ništa tako, razumiješ? Zato što sad ja znam, on je dobro šofer, vozač, i imam poznanje u tome. I znaš kakav problem? Ni baš ne ima poznanje u Bogu da on može dobro voziti. I zbog toga je teško za nas dati njima kontrolu. Ali taj trenutak kad mi dajemo Bogu kontrolu, mi možemo sjediti na stranu, onda budi u miru. Razumiješ? Mir dolazi kad ima vjeru da Bog zna što radi. Razumiješ? U početku kad radim sa Semom, nisam imao miru. Razumiješ? Stvarno, zato što to je tip koji sam ja, ali sad ja mogu sjediti na stranu, imam mir. On vozi polako, normalno. Ja Scott, on će vratiti za 2 tjedna, ali on ide u Zagrebu. Nemam mir kad vozim sa Scottom. Još uvijek nemam mir kad vozim sa Scottom. Ja ću reći direktno njemu to. Nemam mira. On voži kao Michael Schumacher ili nešto tako. Znaš, nemam mira. Još uvijek nemam mira. Ali kad vozim sa Samom, mir imam. Razumiješ? Zato što on lijepo voziti. Znaš kaj mi trebamo? Dozvolite da Bog bude gospodar. Nek da on vozi. I sjede na stranu sa mirom. Vidiš? Ikada si vidio ljudi koji uvijek žele kontrolu u životu i nema mira? Uvijek misle, kako ovo, kako ovo, kako ovo? Ali čovjek koji ima vjeru može sjedi i kaže, Bog, ti si lončar, ja sam glina. Ti si gospodar, ja sam sluge. I onda mir dolazi. Sve što ovaj svijet traži, Bog može te dati. Kad dopustiš da on ima kontrolu. Vidiš? To je vrlo važno da mi to shvatimo. I sad, molim vas pogledati Kološanima u Novom Zavijetu. Kološanima 1, stih 15. Ok. 15 do 18, strana 237, strana 237, poslanica Kološanima, poglavlje 1, 15 do 18, i Vesna, ako ti možeš, molim te. On je slika nevidljivog Boga, prvorođenac svakoga stvorenja, jer je po njemu sve stvoreno, što je u nebu, što je na zemlji, vidljivo i nevidljivo, bilo prijestolja, bilo gospodstva, bilo poglavarstva, bilo vlasti. Sve je stvoreno po njemu i za njega. I on je prije svega i sve po njemu u skladu. On je i glava tijela crkve, on je početak, prvorođenac od mrtvih, da bi u svemu on imao prvenstvo. Amen. Vidiš to? Da on ima prvenstvo. Prvi. On želi biti, ne drugo, ne treći, prvenstvo on ima. I mi moramo to shvatiti, on je gospodar, a mi sluge. Sada još jedan knjiga daje Filipljanima, poglavlje 2, strana 234, i stihovi, molim vas, 10, može, sti 10, Vesna, ako ti možeš, Filipljanima 10 do 13. Da se na Isusovo ime pribne svako koljeno onih nebeskih i zemaljskih i podzemaljskih i da svaki jezik prizna da Isus Krist je gospodin, na slavu Boga Otca. Stoga, ljubljeni moji, kao što ste uvijek bili poslušni, ne samo u mojoj nazočnosti, nego mnogo više sada u mojoj odsutnosti, sa strahom i drhtanjem razrađujte svoje spasenje. Jer je Bog onaj koji po svojoj dobronamjernosti izvodi u vama i htjeti i djelovati. Amen. Ok. I samo želim reći da on je gospodar, a mi sluge. I to moramo shvatiti. Isus je gospodar. Ima nešto danas koje prizove, maybe Raiko, if you could help me, lordship salvation, have you heard of this term? Gospodarstvo spasenje? It's not his salvation, it's like, ja moram objasniti, it's some terminology, it's kind of hard.
neki ljudi kaže da budi spašeni, Isus mora biti tvoj gospodar. To znači kad primiš Isusa moraš reći sad Isus ti si moj gospodin, gospodar. Razumiješ? To se zove gospodarsko spasenje, ne znam na to. Ali ovako, to je krivo. Zato što broj jedan, Isus već je gospodar. On već je gospodar svima. Razumiješ? Broj dva, to je djela. Ja trebam razumjeti da ja sam grešnik, on je spasitelj i primim dar Boži za spasenje. Naravno, ako hoće blagoslov u životu, on, ja trebam reći, Isus, molim te, budi moj gospodar. Ali on već je gospodar. Razumiješ? I ja znam, to je malo teško možda razumjeti, ali želim da vi znate, on već je gospodar. Ima puno kršćani u Americi, dobri ljudi, koji uvijek kaže, Isus, ja privatim tebi kao moj gospodar. On već je gospodar, razumiješ? I ja razumijem što oni misli, ali moramo se paziti za te stvari, zato što za spasenje moramo razumjeti, mi smo grešnici, on je umro na križu, on je platio kaznu i Biblija kaže, jer svaki koji prizove ime gospodnje, bit će spašen. Razumiješ? On nije rekao prizoviti i reci njemu da on je gospodar. Već to je činjenica da on je gospodnji, gospodar. Razumiješ? I mi moramo shvatiti sad da jesmo spašeni, da on je gospodar i trebamo razumjeti da on je gospodar, a mi sluge. Razumije? Mi sluge. Nismo gospodar. On je sve. Amen. On je sve. I sad, on je gospodar, a mi sluge. On je Bog, a mi njegovo stvorenje. On je Bog, a mi njegovo stvorenje. Pogledajte, molim vas, Jeremija, opet, u Starom Zavjetu, poglavlje 10. Poglavlje 10, strana 610, Jeremija 10:10, strana 610. Okay, ja velim, on je Bog, a mi njegovo stvorenje. To znači, on je lončar, a mi glina, on je gospodar, a mi sluge. I sad velim vam, on je Bog, a mi njegovo stvorenje. Mi moramo imati dobro mišljenje o Bogu ili how do you say attitude towards God or stav prema Bogu. Stav prema Bogu. Ko je on? Moramo znati. Razumiješ? I sad stih 10. Gospod je pravi Bog, on je Bog živi i kralj vječni. Od njegova gnjeva zemlja se trese i narodi ne mogu podnijeti sržbu njegovu. I vidiš, Biblija kaže, on je Bog živi. Hvala Bogu za to. Mi moramo razumjeti, on je Bog, a mi njegovo stvorenje. Znaš, ja sjećam kad sam bio mladi. Ja sam živio samo za sebe, nikada sam razmislio o Bogu. Ako čovjek pita me da li ti vjeruješ u Bogu, ja bi kaže, ne znam, nije mi brigu. Zašto se bojim o tome? Ali sad ja razumijem, ja sam stvorenje i on je Bog. Zašto ima ljudi koji vjeruju u evoluciju danas? Ako čovjek stvarno razmisli što govori kroz evoluciju, taj evolucija nema smisle. Stvarno nema smisle. Broj jedan, oni kaži da sve u svemirnu universe, da je bio neki prašina i je počeo vrti tako brzo da ide kao telčkica na stranu. Tako velik i onda eksplodirala i sad imamo planete i sunce i sve. O broj jedan, gdje prašina dolazi. Broj dva, kako je počeo vrti se i nema smisle. Treba više vjerovati evoluciju nego da u početku Bog je stvorio nebo i zemlju. Stvarno. I ako ti pogledaš malo dublje, ima puno dokaza protiv evolucije da to je samo propaganda. Ništa drugo. Propaganda. Nema dokaz. Ja imam knjigu koju smo zbavili, neki Hrvat u Vražnju je napisao
napisao taj knjigu i ja ću dobiti za crkvu. Možete pročitati, to je najlakše da on objasni sve o tome, ali dobra stvar. Ali želim te reći, zašto ljudi žele vjerovati evoluciju? Zato što kad vjeruju da nema Boga, nema autoritet iznad njega. To znači ja mogu raditi što ja hoću, ne što Bog kaže. To znači što je dobro za meni, je dobro. Što paši meni, je dobro. Prije 2-3 tjedna, brat Sam i ja smo razgovarali za neki čovjek iz, where was he from? Iceland, Island. Yeah. Ne Irska. Norway or... I thought it was Iceland, because he said it was too cold. No, that was Norway. Okay, Norway. Norfiška. Ali govori engleski, on sad živi u Vražnju. I mi smo razgovarali s njim i tako dalje. I on je evolucija. Nema crkva tamo u Norske. On je rekao, nema crkva. On nema pojma za te stvari. On je ateist i tako dalje. Mi smo razgovarali puno i onda jedna stvar sam rekao njemu. I mi smo pričali dosta. Vrlo ljubazan čovjek, ne velim da nije bio. Mi smo u lepi način smo razgovarali i tako dalje. Ali ja sam rekao, ako nema Boga, onda ja mogu ubiti tebi. I tko će reći da to je, nije dobro? Zato što što ja mislim najbolje, je najbolje. To znači najjači će pobjeriti. Hitler je u pravi onda. Zato što ako nema Boga, tko ste vi da kaže što on radi da je loše? Gdje morali dolazi? Ja mogu reći od Boga. Zbog toga ljudi zna da je krivo ubiti. Čovjek ne treba čitati Bibliju da zna da je krivo da ubi drugi čovjeka. To je u savjest čovjeka, to je već unutra. I on kaže, to je generika. Onda zašto lavovi ide, zašto mi nismo poput životinje? I kada se vidio taj geografika na televizor, ja uvijek volim taj životinje, sve ja ima vukovi i naravno oni radi zajedno, ali najjači jedi prvi, najslabi jedi zadnji. I ako preslabi, ove drugi ubi taj. To je kako životinje radi. Pogledajte lavovi i sve. Naravno ima neki red, ja to razumijem, ali najjači pobjedi. Uvijek je tako prirodna. Zašto čovjek nije tak? Zašto u nama mi znamo da nije dobro kad ubi drugi? Ili zašto mi znamo da nije dobro da ja uzim, idem kod brata Rajkio i uzim stvari od njegov kuće za sebe? Ja znam da to nije dobro. Zašto? Zato što ima stvoritelj. I on je ostavio sve u nama. To je bio napisan, ne mora biti čovjek koji pozna Bibliju. Idu u Afriku, džungle, i naravno, oni su primitiv, ja to razumijem, i puno stvari, oni treba čitati Bibliju da zna, ali oni zna, ima neki red koji je drugačiji nego lavovi, drugačiji od slonova, nešto tako. I drugačiji, mi nismo životinje, mi smo drugačiji. U neki način ponekad mi smo loši od životinje, biti iskren. Ja, ponekad oni su pametni zbog naše grehe, ne? Ali ovako, Bog je stvorio nas. On je lončar, a mi gliva. Glina, ne gliva, glina. Dobro. On je gospodar, a mi sluge. On je Bog, stvoritelj, a mi stvorenje. I kad to shvatimo, možemo imati mir u životu. Nećemo butovali protiv Božje riječi. Razumiješ? Ima taj butovali. Dobro sam? Buntovali. How do you say rebel? Buntovnik. Buntovnik. To je nema glagol za to. Nema glagol za to. Okay. Ne budemo butovni protiv Biblije. Na taj način. Hvala. Okay. Ja sam napravio svoj glagol onda. Dobro. Ali nećemo biti buntovnici protiv Biblije. Kad mi razumijemo da on je lončar, on je gospodar i on je stvoritelj. I mi možemo imati mir. Mir. Ja znam, sjećam, i još uvijek, ja sam čovjek kao vi. Kad ima probleme, ponekad ja mislim, zašto probleme, zašto ovo? Jučer Josh je zvao opet.
Zaključio, ključovi u Alti opet, zaključio. To je dva puta već. Prvi put je košta 500 kuna da neki čovjek dođe i ja želim ubiti njega prek telefona. I onda, prošli put kad on je to radio, ja sam rekao, idete napravi rezervni ključ. Nema, postoji rezervni ključ za ta auto, samo jedan ključ on je imao i zaključio u Alti prije, ne znam, dva mjeseca. I onda, posle taj događaj košta 500 kuna da neki čovjek dođe otvoriti auto, on je išao kod dućana, napravio ključ za novčanik da ostavi unutra, jedan naravno na sebi, i on je dao prijatelj da ima tri ključevi. Jučer, opet zaključio, bio kod dućana negdje. E onda zove meni, kao ja mogu pomoći, ne? I što mogu činiti? I onda on zove i kaže, ja sam zaključio ključevi opet. I onda ja sam rekao, gdje je taj ključ u novčaniku? On pogleda, nema. Izgubio je. I onda telefon, baterija skoro je prazna. Razumije? onda prošli tjedan je izgubio telefon i onda mora kupiti novi telefon i zbog toga nema brojevi za taj prijatelj koji ima rezervni ključ. Je bio na drugi. Vidiš kako? Ja sam mislio, broj jedan, zašto zovi meni kad ja mogu činiti nešto? I broj dva, zašto tako puno probleme? Razumiješ? I onda na kraju, hvala Bogu, Bog je uspio. Sve, bio uspjena situacija, on je našao broj i sve je bio okej. Okay. Danas, na putu crkvu, kiša pada. Ja vozim u Čakvicu i onda čujem du. Bio blizu Ina, guma je prazna. Iza, kiša pada, imam pola sata da dođem tu. Ja sam mislio, kaj? I onda smo vozili unutra, hvala Bogu je bio prek Ina, ostavio zraku i do sada sve okej. Okay. Ne znam što se dogodilo, stvarno, ne čujem. Ali onda pitam zašto, ali ne treba piti zašto. Samo moram reći, Bog, ti si lončar, ja sam glina, ti si gospodar, ja sam sluge, ti si Bog, ja sam stvorenje i onda imam mir. Amen. Bez toga ne imam mira, samo ja mislim kao ovako unutra, stresa, ne mogu spavati. Ali puno boje za nas. Kad dođemo na taj mjesto u životu gdje kažemo Bog, ja ne mogu ništa. Ne što ja hoću, nego što ti hoćeš. I kad mi to činimo, mir dolazi. Je li on Bog? Ako je li ova Božja riječ? Ako je, onda mi možemo se pozdati u nju. Zato što ako to je istina, svaki obećanje u Bibliju je istina. Ako ne, onda boje da mi jedemo, pijemo, jer sutra umremo. Umremo? Umiremo. Razumiješ? Ali to sve je isti. Bog želi blagoslovati nas. Ali moramo živjeti po ovome. On neće blagoslovati čovjek koji živi protiv Biblije. On nije blagoslovio Izraela, samo on je dao disciplinira. Ali ako živimo po to, ako mi dođemo na taj mjesto u životu gdje kažemo ti si lončar, a ja glina, onda sve bude potpuno bolje. I nek da Bog pomogni nam da mi dođemo na tom mjestu, da mi možemo reći Bog, ne što ja hoću, neko bude tvoje volje. Što ti hoćeš u mom životu. I kad to činimo, i ponekad, ne uvijek dobro. Ponekad Bog mora ostaviti neki pritisak našem životu. Ali kad mi razumimo, Bog ti si dobar, ti si lončar, onda možemo to izdržati i na kraju, na drugu stranu, bit ćemo boje. Boje svjetlo za njega, boje kršćani za njega, boje svjedoci za njega. Da drugi ljudi budu spašni. Ideći tjedan mi ćemo završiti ovu lekciju. Nisam danas, imam neki drugi stvari koje želim reći, koje je važno. Ali želim reći danas. On je lončar, on je gospodar, on je stvoritelj. Mi smo glina, sluge i stvorenje. I kad to shvatimo, i mi, kaže Bog,
nek da ja ostavim na ove strane, ti voziš. Teško, zato što želimo kontrolu. Ali kad to činimo, možemo lijepo sjediti na stranu s mirom. Radi na mobitel ili bilo kaj, ne se boje za sve oko nas. Kad to činimo. I nek da Bog pomogne nam danas. Da mi dođemo na taj mjesto gdje kažemo, Bog, molim te, uzmi kontrolu. Ja vjerujem tebi. Amen. Molim vas, ustanite.